Dobro večer, lijep pozdrav svim gledateljima Dijadora televizije, gledate 35. po redu emisiju Šahmat. Večeras idemo sa jednom aktualnošću koja je, pa ako možemo reći, možda je zabrinula ili zainteresirala naše gledatelje i sugrađane u gradu Zadru, a to je premještanje ljekarne Varoš, koja je trebala biti na županijskoj skupštini kao točka, no za sada odgođena. No naravno, zainteresiralo i novinare i voditelje, tako da smo pozvali u goste gospodina Božu Čolaka, ravnatelja zdravstvene ustanove ljekarna Zadar u goste. Dobar večer i dobrodošli. Dobar večer vama i vašim gledateljima. Dobro, prvo recimo zašto je skinuto sa dnevnog reda županijske skupštine točka o odlučivanju, znači o preseljenju? Budući da je moj osnivač županija, a županijska skupština donosi odluku o takvim velikim investicijama. Ja poštivam i poštivao sam sve odluke župana i županijske skupštine i poštivaću u buduće. Oni imaju razlog i naveli su ga tamo zašto se to dogodilo. Cijeli postupak vezan za preseljenje ljekarne Varoš je rađen u skladu sa statutom ljekarne i sa pozitivnim propisima Republike Hrvatske. Obrazloženje skidanja sa dnevnog reda županijske skupštine je rečeno na samoj sjednici. Ja tu nemam više što posebno reći. I nadam se da će se, ja dajem prijedlog, odnosno ja u stvari pripremam prijedlog, a predlaže upravno vijeće. Ja sam problem naglasio na upravnom vijeću. Upravno vijeće je zaključilo da treba nešto napraviti. Ja sam prošao teren tamo gdje zakon dopušta da se može premjestiti ljekarnička jedinica. I nakon toga sam obavijestio upravno vijeće. Upravno vijeće pripremilo sve ovo što ste vidjeli za županijsku skupštinu. I županijska skupština procijenila da bi bilo bolje sačekati iz kojih razloga. Točno, ja stvarno ne znam, nisam još ni obaviješten. Nisam dobio ništa posebno još napisano, ali ću vjerojatno biti sad uskoro obaviješten. To je prije par dana i bilo. Nema razloga da se to daleko odgađa. Ako je neki problem, onda se mora, kako mi se kaže, pa ćemo ponoviti, tražiti ponovo. Ako je skupost, tražit ćemo jeftinije. Ako nema jeftinijeg, morat ćemo na skupo, jer ljekarna Varoš je u problemima već ima 3 godine. Recite, ljekarna Varoš znači u nekakvim gubicima, čini mi se, ove godine ili prošle godine, oko 300-400 tisuća kuna je bila u minusu. Pa ne, već ima, naime, mi smo išli u rekonstrukciju gumeno-sanitarnog odjela zdravstvene ustanove ljekarne Zadar na 4 kantuna. Dakle, kako se priča, kako neki, oni koji puno znaju, pričaju da je tamo ljekarna najstarija na poluotoku. Ona je počela egzistirati 2005. godine, kad sam ja, dakle, par godina nakon što sam ja došao za ravnatelja. Kao prava ljekarna, prije toga je bila zapravo... To je bio gumeno-sanitarni odjel i to je jedini bio na području županije, odnosno bivše općine Zadar. Nakon toga, nakon što se dogodilo da je napravljena nekakva liberalizacija prodaje pomagala u Republici Hrvatskoj, otvarali su se nove prodavaonice i ljekarna Varoš, odnosno ne ljekarna Varoš, nego taj odjel, je počeo raditi lošije. Mi smo išli u obnovu nakon ljekarni centar, odmah i na ljekarnu Varoš, i onda smo bili pametni pa smo pretvorili u ljekarnu. Dakle, recepte i lijekove unijeli u ljekarnu Varoš. Dakle, 2005. godine dobili smo rješenje od ministarstva da možemo raditi kao ljekarna. Umjesto samo medicinskih pomagala kao do tada, jel? To se sjećamo mi svi koji smo malo stariji, sjećamo se toga. Nažalost, ja se sjećam. Nije to tako ni davno bilo. I nakon toga se dogodilo još jedna loša situacija na području poluotoka, a to je da su došli e-recepti. Sa e-receptima su pacijenti došli u bolju poziciju jer su mogli sa e-receptom ići u najbližu ljekarnu. Dakle, nisu morali ići na poluotok, gdje su bili liječnici. U grad, kako mi tako, volimo grad, to reći. Tako, ja. I onda je ona i on ne samo ona, nego i ove druge, ostale dvije ljekarne polako su tonule sa receptima.
Međutim, kako smo mi napravili samoposluživanje na poluotoku, ručna prodaja s turistima i prolaznicima je nama davala snagu da opstanemo. Međutim, što je vrijeme dalje odmicalo, ipak se pokazalo da tri ljekara neće moći na poluotoku opstati. Najprije odljev stanovništva zbog turizma. Bilo je negdje 7-8 tisuća stanovnika prije svojih 15-20 godina, sad ima negdje oko 3-3,5 tisuća stanovnika. Znači prepolovljeno i više. Da. I ne samo to, nego su on, svi veliki brendovi koji su bili na poluotoku Otešića, to ja ne znam zašto, ali nema ih tamo, to smo svjedoci svi. Zatim institucije sve. Evo, čujete u zadnje vrijeme koje će još otići. Dakle, ostaje vam još nekoliko institucija, a to je malo za tri ljekarne. To od, recimo, ne znam, carine... Carine, FINE... FINE, državnih institucija. Da, FINE, HZZO-a, Lučke uprave i tako dalje, tako da. Evo, sad će ići županija. Tako da, jednostavno, moja je obaveza da ja upozorim onoga svog osnivača, odnosno preko upravnog vijeća svog osnivača, da ljekarne mogu doći u probleme. I od svih tih ljekarni koje su na poluotoku, najviše je stradala ljekarna Varoš. Ona je ipak na poziciji gdje je manja prolaznost naroda i, nažalost, u zadnje tri godine sve veći i veći gubitak i u ovoj godini, u prvi 9 mjeseci, ima gubitak preko 400 tisuća kuna. To nije malo. Mislim da to nije, da bi bilo suludo da ja sad to ne prepoznam i da ne kažem i da prešutim i da nakon par godina odem u mirovinu. Mislim, ja sam svoje napravio, ja sam obavijestio, nikakve odluke posebno nisam donio, nažalost, moju i mog ugleda, neki su to prepoznali drugačije. Ja stvarno sam htio pomoći da nakon svih svojih aktivnosti koje sam proveo u ljekarni, da i ovu aktivnost, dakle izmještaj ljekarne, napravim na najbolji mogući način. Ideja je bila znači da se ljekarna Varoš, vaš prijedlog zapravo koji će tek ići na županijsku skupštinu, da se preseli na lokaciju crvenih kuća ili kako mi volimo zvati lokaciju dvije pumpe, jel? Dvije crpke benzinske, na tu lokaciju. Zašto baš to? To je bila zadnja lokacija. Ja sam dobio u nalog, odnosno naloženo mi od strane upravnog vijeća, upoznat je bio i župan, dakle nisam ja to samostalno radio, da se ide tražiti najbolji mogući prostor za izmještaj jedne ljekarničke jedinice. Biće dobro ako ne budu se morale izmjestiti i dvije s obzirom na situaciju kakva jest trendu iseljavanja sa poluotoka. Nadamo se da neće biti tako, nego da će samo jedna otići. I nakon svih izvida po cijelom gradu i provjeravanja gdje će biti moguće građevine veće i tako dalje od Arbanasa pa skroz do Mocira. Najbolja pozicija ipak pozicija odnosno crvenih kuća, Dračevca, odnosno Bilog Briga, onog prostora gdje stvarno sad nema ljekarne. To vam gravitira negdje 50 tisuća ljudi. E, sad, gdje bi čovjek mogao odrediti poziciju koja bi bila najbolja za ljekarnu? Iz svoga iskustva govorim, kad smo mi iseljavali ljekarnu Voštarica, koja je bila u lošoj poziciji, gubitaš, stavili smo je na poziciju raskrižja Bokanjca prema Pagu Ražancu. To je pun pogodak. To je izvanredan potez. Dakle, ona mora biti na prometnici da ljudi mogu lako doći. Pokazala je i preseljenje dežurnih ljekarni sa poluotoka na jednu dežurnu ljekarnu, a to je ljekarna Jadran na Relji, gdje je izuzetan pogodak premještaj dežurstva, gdje ljudi jako svraćaju, puno svraćaju i gdje imam jako veliki promet. Tako da sam ja onda htio da to bude uz prometnicu ja sam obišao od Čazmatransa, dakle tamo Intermoda, do Supernove, uključujući Supernovu, sve prostore koje sam ja mislio da bi mogli biti dobri za ljekarnu. I pitao ljude, provjeravao, jer vi oglašavanjem nećete dobiti puno. Dobit ćete možda par ljudi koji su vidjeli i ništa više od toga. Dakle, treba obići prostor, propitivati se, ispitati teren i vidjeti. I vidjeti koji je pogodan zapravo za ljekarnu. Tako je, ali na tom prostoru nemate zgrada. Ne možete vi kupiti tamo prostor. To su privatne kuće. Da. I to su uglavnom mali prostori. I već iznajmljene. I da bi vi tu našli taj prostor, najbolji počinjete od početka. Ja sam razgovarao sa Školskom knjigom koja je vlasnik Čazmatransa, odnosno vlasnik taj koji je tamo
u Zagrebu, oni nisu bili voljni prodati nama komad zemljišta ondje pa da mi gradimo, nego da će oni graditi pa da mi možemo kupiti. A kad će to biti? Jel? To je sad pitanje. Ja nisam imao vremena čekati. Ako bude, ako se ovo to dogodi u međuvremenu, možemo i o tom razgovarati na toj poziciji. Zatim na ovim velikim centrima, vi tamo ne možete dobiti prostor, to su njihovi centri. Da, da. Osim Supernove ili ovoga, kako se zove, Zelenog centra. Da. I u tom prostoru, mi smo razgovarali sa, u Zelenom centru, za mogući prostor, međutim on je preblizu prve ljekarne. Zato da, zakonski to moramo... 500 metara. Tako, 500 metara, jedna ljekarna od druge mora, biti udaljena. I tu dakle nismo mogli naći ovaj, nismo to mogli realizirati. Bilo bi zgodno da jesmo, jer ovdje ima i parkirališta, ima već prodanih onih velikih centara ovdje. Tako da bi bilo zgodno, međutim nismo. Onda smo kontaktirali i ja sam kontaktirao centar Supernove u Zagrebu, koja je zadužena za ovo područje, i rečeno mi je da nemaju, a da ako budu imali da će najaviti, i cijena je negdje između 30 i 40 eura po kvadratnom metru. Dakle, sa njih nekim dodatnim uslugama koje oni tamo daju. Da, grijanje, hlaženje da. Ostale stvari. Jo? I dakle, ništa od toga nije bilo. I jednom prilikom prije tri godine prolazio kod pumpi i vidio sam taj prazni prostor. Prošao sam, sjećam okolnosti, prošao sam iza baš gdje je taj prostor. Jedna gospođa je imala zatvoreni sa papirima prostor. I bio je ovaj natpis da se iznajmljuje i broj mobitela. Ja sam zvao tu gospođu, gospođa je došla, gledali smo, to je mali prostor, nije bio pogodan. Gledao sam ovdje uz taj prostor i ovaj prostor, međutim tamo je bio kafić, kladionica, ne znam što još, prodaja nekih farbe, nemam pojma. Tad to nije bilo aktualno uopće, iako je prostor, ona pozicija je izuzetno dobra. I ja sam onda, razgovarajući i tražeći na drugim pozicijama, od Borika pa dalje, čekali smo da vidimo gdje ćemo moguće preseliti. Još je ona nekako, borili smo se s njom, imali smo dobit ljekarne, nije nam bila panika da moramo preseliti. I dogodilo se da sam ja prolazio Ante Starčevića ulicom i vidio sam natpis, iznajmio se, vidio ste ga i vi iznad pumpe i sad bit će tamo, ja nemam pojma, jeli? I gledam, nema kafića toga, i sad ja sam stao tamo i nazvao sam taj broj i taj mladi gospodin se javio i došao je tamo i rekao da su spremni iznajmiti prostor koji su oni nudili. Da, vjerojatno ste morali provjeriti s arhitektima, to je da, moguće i sve ostalo. Da, i mi smo to provjerili, međutim taj prostor nije odgovara nama. Ja sam njemu rekao, mi to bez obzira koliko se trudili, ne možemo jednostavno kvalitetno osmisliti, niti to može biti unosno. I ništa, ja sam to otišao ča, nakon možda mjesec dana on je mene zvao i rekao je da je kladionica koja je bila između njih i njegova dva prostora i taj u sredini prostor, da je dogovorio da se može izmjestiti u onaj krajnji prostor da bi nama onda iznajmio ovo. I onda sam ja arhitekti dao te podatke, onda je rekao to može, to bi se dalo onda ovaj, na dobra jedna ljekarna od 130 kvadrata otvoriti. Koliko bi to došlo? E. Znači, ljekarne moraju prvo rediti prostor. Nije mala. To ja slažem, kako to komentira, ja isto kažem da to nije mala cijena, međutim, cijene stanogradnje su otišle strašno puno gore. Da, poskupio je građevinski materijal. Da, sve je otišlo gore. On je rekao svoju cijenu, ja sam tu cijenu rekao na upravnom vijeću, to je išlo tom procedurom kako je išlo. Da ima neko i da i sada, evo, nakon ovog odgode, ovaj putem medija, ako neko vidi, ako neko zna da može ili da će ponuditi takav prostor, neka slobodno se javi u upravu ljekarne, ništa s tim čovjekom nije potpisano, tako da se zna. Da, niti ja ikakvu obavezu prema njemu imam. Samo mi je žao tog čovjeka. Možete izgubiti taj prostor. Da, zapravo. Možemo jako izgubiti. Možemo ako izgubiti, se dugo bude čekao. Ako neko ne uleti unutra. Ja? Da. Što je sa starim prostorom ljekarne Varoš? Ona je već bi bila ponuđena u najam. Ne znam ja što će grad napraviti. To je prostor koji, nažalost, ovaj, ja bolje da ne selimo sigurno. Bar za mog mandata da ona ostane tamo. Međutim, situacija je... Ja ne znam, mislim, župan i županija neka odluče, ne moramo ni seliti ako nećemo, mislim, to nema uopće panike nikakve. Nikakvih ugovora ni dogovora nema van. No, postoje vani, gubici u poslovanju. Ali postoje gubici i sad neka se odredi, ocijeni da li ćemo ići u preseljenje dalje ili nećemo. Nema panike nikakve. Da, to... Za sad ljekarna pozitivno posluje, nije to
nešto, Bog zna koliko, ali sigurno posluje. Nije problem. Gospodine Čolak, vratit ćemo se jedno 20 godina unazad, kad ste vi počeli voditi ljekarne Zadar. One su bile zapravo, sve te zadarske ljekarne su bile ljekarne Zadar u predstečaju, gotovo. Jel? Bile su u lošem poslovanju, vi ste to, možemo reći tada, doveli u pozitivno poslovanje i preuredili same prostore ljekarne. Malo po malo, jel? Kako se to dogodilo? Ja sam bio u mirovinskom predstojnik. Tad je došao Račan na vlast i smanjio plaće. Svi se sjećamo toga. Ja sam digao kredit, išao sam jednu investiciju jedne kuće. Smanjio je i nakon toga sam ja kao predstojnik maknut, odnosno nisam više bio predstojnik. Da. Pa još plaća bila manja i meni je skoro malo više od rate kredita bila plaća. Ja sam gledao izlaz kuću, bježat odatle, tu jednostavno znam da neće se povećavati plaće i tako dalje. I ponuđeno mi je da dođem tu raditi. I kad sam ja tu došao, mogu vam reći da sam najprije, vrlo puno sam imao neugodnosti kad sam došao tu. Ljekarna je bila u rasulu, međuljudski odnosi su bili jako loši, tehnološki višak je bio pripremljen. Ja kao, pa di sam sad došao? Međutim, ja sam uporan i želim uvijek uspjeh i želim dobar rezultat. I ja sam prvi u Hrvatskoj osmislio ovakav način rada u ljekarna kakav je ovaj sada kod nas u Zadru, sad se to širi. Jel? Ja sam to vidio vani, nisam ja bio najpametniji na svijetu. Ali dobar model ste prepoznali. Ja sam to primijenio zapravo, i pogodio sam samo tako. I mi smo imali sve veću dobit i mi smo već drugu godinu investirali u ljekarnu centar. Dakle, više nismo bili na pragu ovaj stečaja, niti tehnološkog viška, nego smo investirali jedne fine novce u ljekarnu centar. Uh-huh. Tad se događa nešto specifično, vezano za premještaj uprave. To također se moglo počitati na nekim zadarskim portalima. Znači, da što je s namještajem, znači starim, 150 godina ako se ne varam, jel? Ja bi prije vezano dio, za... Dio je navodno u Starigradu završio, jel? Možemo i to. Da. Uglavnom, mi kad smo nakon ljekarne centar željeli dalje investirati, jer smo imali dobit i željeli smo obnoviti sve ljekarne, kad sam ja došao, ništa nije bilo. To je bilo sve 30 godina staro namještaj. U Rasulu, onaj način kakav je funkcionirao prije, to je bilo katastrofa. I ja sam htio taj novac koji smo zarađivali potrošiti u uređenje ljekarni. I mi smo išli najprije u ljekarnu Varoš i onda smo mislili taj namještaj, znali smo za taj namještaj tamo, ljekarna Starigrad je zatvorena, moj prethodnik je zatvorio. Da, to je bila općina Zadar. Da, bivša općina Starigrad Zadar. Starigrad je bio po tom općinom, znači da, to je bilo sve pod gradom, tako rečeno, jel? Da, bivša općina Zadar i onda je, kako su se formirale općine, onda je Starigrad preuzeo prostore koji su na području općine Starigrad, oni su postali vlasnici, uknjiženi i taj prostor gdje je bila ta ljekarna Starigrad je prešlo u vlasništvo općine Starigrad. Tamo se zatekao taj namještaj, bio je rat i ljekarna je ugašena. Nakon desetak godina, nakon početka rata, došlo je do velike privatizacije, odnosno velikog otvaranja privatnih ljekarni. I između ostalog i ta ljekarna iz Starigrada je taj namještaj ga je privatnik htio preseliti u Zagreb, koji je htio tamo otvoriti ljekarnu i otvorio je. Taj namještaj je htio preseliti u Zagreb, kad sam ja to saznao, ja sam išao sudskom tužbom prema općini i prisilio vlasnika i općina, to nije bilo problema sa strane općine, smo taj namještaj mi sačuvali i zadržali uz pomoć Igora Pedišića koji je stjecajem okolnosti trebao snimiti taj namještaj da bi mi u njega inkorporirali u samu ljekarnu Varoš. Međutim, u ljekarni Varoš se stvarno nije to moglo postaviti da bi ona funkcionirala. Dio je stavljen, znači, i onda smo mi sačekali i taj namještaj koji je bio sav namještaj koji smo mi tamo našli, smo ga stavili u ljekarnu Donat. I to je projektirao Igor Pedišić. Znači, mislim, taj namještaj jako nije dobro nestao. Ne. A da li je bilo još namještaja? Kad se to selilo iz ljekarne Varoš 80-ih godina, ja to ne znam. Vi niste bili tamo? Ne, ja samo znam da je ono što smo mi zatekli u Starigradu sve preseljeno u ljekarnu Donat.
Ostalo nam još 5 minuta do kraja. Imamo sve vrijeme, zato nije problem. Vrijeme nam brzo protječe, jel, što ja uvijek kažem gotovo u svakoj emisiji. Koliko ljudi sad radi znači, u ljekarnama Zadar? Na poluotoku i znači u Narelju? Sa upravom. Da, više od polovice. Pisalo je da znači, za to preseljenje čak nisu obavješteni djelatnici. Ne, ma 3 godine o tome mi govorimo i na kolegiju stalno govorimo o tome. Prema to je, svi znaju u ljekarni da je to, to je dezinformacija, samo takva. I još sam htio reći, napomenuti, vezano je za preseljenje uprave sa Branimirove obale u prostor iznad ljekarne centra. To sam sad baš htio pitati. Znači, da. Recite, to je znači prostor je sa Branimirove obale, da to tako kažemo. Prostor, to je vaš prostor. Prostor a preselili se u prostor koji je zapravo tako, pod ljekarnama Zadar, no malo neobično izgleda. Malo neobično izgleda, da. Međutim, kad smo mi išli da ćemo urediti ljekarnu centar, taj prostor koji je bio iznad, bio je nekada, uprava je bila prije toga, prije Branimira, bila je tu uprava, to je mali prostor, i postojale su spiralne škale, one stepenice, u ljekarnu. Da. I on je bio, dakle, sastavni dio ljekarne, centar, i jednostavno teško ga je bilo odvojiti. I ja sam tada rekao upravi grada da bi bilo dobro da nam se izuzme taj prostor, to je nama skupo. Jel? Da mi imamo tamo prostor koji je tamo. Koje morate plaćati, jel? Da, čemu? Međutim, nama je odgovoreno da je to jedno tijelo i da ne mogu njega izdvajati i da to mora biti naše, da mi moramo to plaćati. Jer imamo, ili selimo iz ljekarne centar. I normalno da smo mi to onda preuzeli, kad smo to obnavljali, mogli i to gore. Yes. Kako nismo mogli to iznajmljivati, jer to nije naše, onda smo mi lipo preselili tu, a ono iznajmili na Branimirove obale. Hitnoj pomoći. Dobro, jednostavno rješenje. Jednostavno rješenje. Tako pokrivate da najam, ništa najmo. Mi nismo izgubili. Da. Tako, eto, da. To je znači, to. Najam pokrivate tako ono što iznajmljujete. Godinama je tamo hitna pomoć, uprava bila hitne pomoći. Kakva je budućnost, možemo tako reći, ljekarni Zadar, ako ova, znači sad, ljekarna Varoš, da li će preseliti, što vjerujem da vi mještane Crvenih kuća veseli, jel? Ako preseli, na županijskoj skupštini, znači. Pa ne znam, to sad ovisi o županu, županijskoj skupštini, odjelu zdravstva. To nek procijene, ja sam spreman uvijek odraditi svoj dio posla i odradit ću ga. U svakom slučaju treba voditi računa o tome da se može doći do ovaj problema u ljekarni. Sada, ova godina će biti sigurno uspješna, bit će i do godine, vjerujem da će pandemija ta malo i splasnuti, da neće to tako biti, da će biti turista i više nego ovu godinu, pa će turistička sezona pokriti jedan veliki dio naših poslova, tako da neka bude 6-7 mjeseci turizma, bit će super. Tako da onda možda nam neće, ni treba seliti. Da. Znači pandemija, možemo reći. I ali nema potrebe, stvarno je nama na poluotoku te dvije ljekarne velike donati gdje smo mi vlasnici prostora i ova centar gdje je grad vlasnik, sasvim dovoljno. Ali neka ovaj županija odluči pa kako bude. Da, isto, onda, ja ništa protiv. Vi ste oprali ruke, predložili ja ste. Ja sam svoj dio posla odradio i upozorio. Vi se također i spremate za mirovinu, moramo to reći. Pa je, eto, dolazi i to vrijeme, a što ćemo, to život prolazi. Da. Neka, dobro. Da. Samo nek ja budem živ i zdrav. Da. I moja obitelj. Vi ste, znamo, porijeklom iz Ražanca, iz Ražanačkog kraja, tamo ste i preselili. Je, tamo živim. A također iznajmili stan koji imate u gradu za potrebe turizma. Je. Naime, moj otac je sam na selu i mene je dopala brigada o mom ocu. Svaki dan sam putao gore, morali smo ja i supruga ići putovati, onda smo se odlučili ipak da onda budemo gore, a da ovo iznajmo je suludo letati gore dole svaki dan. A fino je na selu ipak. Da. Da, mirnije i onda je fino, blizu je more, priroda je okej. Okay. Znači, zadovoljni ste u svom domaćem kraju. Da, jesam. Gospodin Čulak, hvala vam lijepa. Znači, vjerujem da smo informirali javnost. Još uvijek se ništa ne zna oko tog preseljenja. Znači, bez panike. Nikakve panike tu nema. A oni zločesti glasovi neka budu i dalje zločesti. Gospodine Čolak, hvala vam lijepa vam. Na gostanju našoj emisiji. Naravno, dragi gledatelji, vama hvala na pozornosti i ostanite uz program vaše Dijadora televizije. Hvala.